želi li Titovim putem odvesti u nesvrstane Hrvatsko. Osjećate li se tako? Ja se ne osjećam, ja se osjećam da sam isključivo služim hrvatskom čovjeku, hrvatskom narodu, ne služim ni Americi, ni Briselu, ni Moskvi, a nek se on zapita kome u trenutku služi, jer je svjestan i on to zna i on to osobno pročitao kada je satvorila, skinula tajnost dokumenta, da će časnici iz ove misije biti u Ukrajini i samim tim je direktno ova misija involvirana u ovaj sukob.